Prizor kakav odavno nije viđen na nogometnom stadionu Zgona u Livnu. Mnoštvo navijača nogometnog kluba Troglav na okupu. Ali ne samo običnih navijača, nego i njegovih bivših i sadašnjih igrača i trenera. To i priliči jednoj rođendanskoj proslavi, pogotovo takvog kluba koji slavi 100 godina postojanja. Unatoč jakoj livanjskoj buri, 100. rođendan je došao čestitati Troglavu i njegov nekadašnji dugogodišnji igrač i trener, danas 84-godišnji Refik Jarebica. Troglav je uvijek u meni bio i valjda će ostati, jer puno je nas bilo ovdje koji smo dali puno znoja krvi na ovom terenu za Troglav. Troglav je bio i ostao veliki rasadnik izuzetno talentiranih nogometaša. Jedan od onih njegovih vrsnih igrača, čije ime i danas mnogi pamte, je i Mladen Matijelić. S Troglava je otišlo 12 igrača, počev od mene pa Gorana Popovića, Čeke, Nike, onda ovoga malog Zlatka Dalića, onda ovoga Ivice Perkovića koji je čak bio i kapiten u ekipi u kojoj je igrao Jerković, Johnny, Buljan. Mi imamo jaku vezu Matijelića i nadavezu. Troglav je naravno u svojoj prošlosti imao dosta uspona i padova. Prije rata je neko vrijeme bio drugoligaš, nakon rata premijer ligaš, da bi danas bio član druge federalne lige Jug. Naš prioritet rada je okupljanje i rad sa mlađim uzrasnim kategorijama, edukacija. Mi ovdje moramo naglasiti da većinom ti mladi naši kadrovi već od 18 godina odlaze na studij i nažalost tu se veći dio njihova rada što se tiče sporta prekida. Odmjerivši snage s njim, Troglavovu proslavu 100. rođendana na Zgonima uveličao je splitski Hajduk. Imali smo tu puno igrača koji su došli iz Troglava u Hajduka, ja se nadam da će ta suradnja trajati, ja bih rekao do vječnosti. Ako Hajduk, kako kliču njegovi navijači, živi vječno, zašto ne bi i Troglav?